moje ime je Ante Slišković, ja sam umjetnički direktor festivala Glazba na kamenu. Evo, drugo izdanje festivala i zaista evo, odnosno na prošlu godinu mogu reći da je festival proširen u svakom smislu te riječi. Ove godine nas očekuju 3 koncerta na 2 lokacije. On će trajati od 6. do 8. rujna u Grudama i Širokome Brijegu. Sa nama su evo danas moji sugovornici, evo da ih redom predstavim, Jan Jakub Pčelinski, pianist, maestro Igor Tatarević, dirigent koji će ravnati Budačkim komornim orkestrom takt zadnju festivalsku večer, te naša solistica, violinistica Eva Šulić-Krajčić, koja će nam biti solistica u našu posljednju večer. Ovaj festival je nastao ciljem približavanja, dakle, klasične glazbe publici svih dobnih skupina, a evo, i nekako taj naziv Glazba na kamenu ima zaista simboliku veliku, dakle, kamen kao simbol našeg identiteta, gdje glazba izvire iz samog kamena. Ove godine festival se sigurno ne bi mogao održati bez naših pokrovitelja i sponzora, to su u prvom redu, dakle, Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora BiH, te iznimna nam je čast da će drugu festivalsku večer, dakle, koncert našeg Jana, to je u biti koncert sutra na Širokom Brijegu koji će se održati u obljetnicu na 175. godišnjicu smrti Frederika Chopina. Dakle, visoko pokroviteljstvo tom koncertu dalo je Veleposlanstvo Republike Poljske u Bosni i Hercegovini. Također tu treba istaknuti središnji ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture i športa Županije Zapadnog Hercegovačka, općinu Grude, grad Široki Brijeg, kao i cijelu platformu lokalnih poduzetnika i gospodarstvenika. Evo, koncert, odnosno festival započinje večeras koncertom pod nazivom Mozaik 135. Koncert komorne glazbe prvenstveno. Otvaramo ga izvedbom solo violine, violinista Marka Gracijanija, dakle izvedbom improvizacije igre za violinu solo Borisa Papadopula. Nastavljamo, dakle, triom za klarinet, violinu i klavir Aram Kačaturijana i koncert ćemo zatvoriti Šostakovićevim klavir kvintetom. Večerašnji naši izvođači su Dorijan Milinković klarinet, Marko Gracijani violina, Marin Maras violina, Lucija Brnović viola, Smiljan Mrčala violončelo te Božidar Vlašić na klaviru. Koncert, dakle, također ima jedno simboličko više značenje. Dakle, izabrani su skladatelji isključivo 20. stoljeća. Kao što sami znate, 20. stoljeće je popraćeno jednom turbulentnom razdoblje raznim događajima koji su obilježili, dakle, od ratova do nekih političkih događaja, ali su upravo ti skladatelji bili koji su se probali izdignuti iz svega toga. I to je simbolika upravo tog koncerta da mi koji radimo u kulturi, evo, stvaramo, da moramo zaista izdignuti se, evo, na neki način iz svega što nas okružuje. Sutra, evo, kao što sam već rekao, nastavljamo na Širokome Brijegu. Evo, samo u tom koncertu više će reći naš pijanist Jan Jakub Pčelinski. Zatvaramo koncertom u nedjelju u Grudama, koncertom Budačkog komornog orkestra Takt, uz ravnanje maestra Igora Tatarevića i solisticu Evu Šulić-Brajčić. Evo, njih bih pozvao također da nam više možda reknu o toj samoj večeri. I met Ante on my studies 3 years ago in Warsaw. Yeah. Because Ante came on Erasmus, yeah. Right? So we had the opportunity to talk a bit and exchange about music and different stuff. And a month ago, he contacted me to propose this concert. So I'm very happy to be here and to have the opportunity to play for you and the people here. Okay.
Evo, Jan kaže da smo se mi osobno upoznali prije 3 godine za vrijeme moga studija u Varšavi. Evo, da smo tamo proveli 2 godine zajedno. Također kaže evo, da prije par mjeseci da sam ga ja osobno uputio u poziv da dođe na naš festival i da je on to s radošću prihvatio i da mu je jako drago da je uspio biti ovdje sa njim. Tomorrow I will be playing especially Chopin program with different forms, for example, ballad, scherzo, or even mazurkas. And I'm very happy to play Chopin here to share a bit of this Polish soul. I am a big fan of Chopin. I hope I will transmit this to people. Jan će sutra izvesti isključivo djela Frederika Chopina, dakle razne forme njegovih skladbi, od mazurki do etida i tako dalje. Kaže da mu iznimno drago da će uspjeti podijeliti kao dio poljske duše sa nama i da će nam na neki način evo, približiti njegovu kulturu nama samima. Okay, moreover, I'm very happy that the Polish embassy will be here. That means a lot to me, so I'm happy to share it here. And I also added a bit of Albanese to diversify the repertoire and to also share a bit of Andalusia in this recital. Također kaže da je jako ponosan na činjenicu da će sutra nas, dakle, da nas je podržala ambasada Republike Poljske, te da će njihovi predstavnici biti na sutrašnjem koncertu. Također kaže da je uključio jedno dijelo Albeniza u program svoga koncerta, čisto eto tek tako da malu neku raznovrsnost dovede u taj koncert. So, thank you very much, Ante, and I can't wait for tomorrow's concert. Evo, on se zahvalio i kaže da jedva čeka sutrašnji koncert. Igor Tatarević, meni je pripala čast dirigirati treću finalnu večer ovog predivnog festivala koji je u drugu godinu zaredom sad održava tu u Grudama i ove godine u Širokom. I prije svega moram pohvaliti ovaj htjenje, želju, znanje, trud svojih kolega iz udruge glazbenih umjetnika TAKT, gospodina Ante Sliškovića i Božidara Vlašića. I svih organizatora bez kojih ovo ne bi bilo moguće. Velika je čast biti tu sa sjajnim umjetnicima iz BiH i Hrvatske koji su nam se pridružili ovom prigodom. Do mene sjedi naša solistica, naša istaknuta violinistica Eva Šulić-Brajčić koja će nam zadnje večer izvesti jedno predivno dijelo Astora Piazzolle, 4-godišnja doba. Koja je dijelo zapravo koje je omaž argentinskom plesu tangu, vrlo je popularno, vrlo je životno, energično. A osim toga imat ćemo prilike čuti i jedno od kapitalnih dijela komorne gudače literature, znači Serenadu za gudače u C-duru, Petra Ilića Čajkovskog. Pa mislim, ako me dobro služi pamćenje, a mislim da me još uvijek služi, je nekad davno, davno izvedena na ovim prostorima, praktički u predratnim vremenima. Tako da ćemo se posjetiti na to veliko dijelo i ovo predivno dijelo Astora Piazzolle. Lijepo mislim da će publika stvarno uživati u koncertu. Dolaze nam, kao što sam rekao, istaknuti umjetnici iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine. I ovaj, na neki način to je i suradnja sa Zagrebačkom muzičkom akademijom. Ima članova iz Zagrebačke filharmonije, da sad samo nabrojim, ajmo reći, neke najveće institucije. Ali osim toga, ono što mene posebno veseli, ima i mladih ljudi u ansamblu, studenata muzičke akademije, tako da je perfektan spoj iskustva s jedne strane i mladih ljudi, novih generacija koji će jednog dana preuzeti ovaj put. Evo, mislim da će koncert biti predivan i pozivan publiku i nadam se da će uživati kao što ćemo mi uživati. Koliko smo već
puta Piazzolla odsvirala, dobila si nagradu, niti je tako za njegovu izvedbu. Šta ti znači evo dolazak na naš festival, što očekuješ od koncerta, jevo Maluka, koja je možda najviše i kako ti evo dosadašnja suradnja naša, kako je protekla? Tijelo četirigodišnja doba dostavaka je Piazzolle, sam izvela nekoliko puta i moram reći da je to jedno draži dijela za izvesti. Jako je zabavno za svirati, a vjerujem da je i za slušatelje jako interesantno dijelo. Za njega sam dobila i nagradu Stjepana Šuleka za najbolju izvedbu Smrza za Berlinu. Tako da se veselim evo u nedjelju ga izvesti u crkvi Svete Katarine u Budanu u 8 sati. Htjela bih pohvaliti organizaciju ovog festivala jer je stvarno na visokoj razini i jako mi se sviđa da mladi ljudi imaju takvu želju za organizacijom i da približuje glazbu ljudima. Tako da, jedan veliki pohvala za sve. Jako se veselim.